Pozdrav ljudi, ajmo mi napraviti još jedan kratki vlog o jednoj interesantnoj temi koja je tema iz naslova, znači e, integracija u sklopu svog doma. Svi govorimo puno o integraciji svoje djece u školi, u vrtiću, u ostalim ustanovama, integraciji u društvu, ali zapravo malo ljudi priča o tome koliko mi medvjeđih usluga radimo svoje djeci u vlastitom domu. Znači očekujemo nešto od svojih teta u vrtiću, od ljudi na cesti, od ljudi u školi, od asistenata a zapravo sami e, dosta drugačije postupamo s našim djetetom. Opet govorim iz vlastitog iskustva, mi smo se tih stvari morali naučiti prisilno. To što nam je doslovno u jednom trenutku rekla defektologica, odnosno e, razmišljali smo i o tome, a to je da dosta mi sami kočimo djetetov napredak, e, radeći ono što ono pomisli. E, svi smo krivi e, da smo to radili zato što smo roditelji i roditelji kao takvi ne žele vidjeti svoju djecu da pate, da su gladni, da plaću, ovo ono. I onda se dešava da dijete koje je neverbalno kaže mm mm i mi znamo da je to voda i ne očekujemo ništa dalje po pitanju tog govora odnosno interakcije nego da dijete kaže mm, -mm". I onda u tom trenutku nam jednostavno savjetuju ljudi od sa strane koji su objektivni nego mi da moramo pitati nekakvu veću interakciju od toga što dijete trenutno radi tako da dijete ili pokaže prstom prema vodi ili da, da nas uzme za ruku i pogleda u tu vodu to je sve isto vid interakcije i komunikacije koji je jako jako bitan e, u trenutku kada počnemo više integrirati svoju djecu u vlastitim domovima e, djeca napreduju znači osim što im mi pokazujemo da ih razumijemo i na načine koji su do, do sada njima bili strani poput govora poput interakcije poput ne znam e, gledanje u oči, pokazivanja nešto prstom, mi im govorimo da ih vrednujemo. Zapravo vidjeli smo kod Vanira što više ga integriramo pod navodnicima u nekakve svakodnevne poslove, on napreduje više. Neke stvari ćete uspjeti tako što ćete vi to forsirati pod navodnicima, neke stvari će oni uspjeti maturacijom. Znači Vanir je uspio kontrolirati higijenu, na način da se to desilo slučajno. Jednom kad smo išli na plažu, njemu se ono prikakao što se kaže i otrčao u WC koji je bio tamo blizu uz jedan restorančić. Tako da to je se desilo spontano. Mi smo ga mogli traumatizirati, forsirati ne znam nekakvim ono odvikavanjem od pelene i slično. Mi smo ga probali stajati na WC, ali jednostavno se nije osjećao lagodno, mislim to treba poštovati. Tako da neke stvari možete forsirati, neke stvari ne bi smjeli. Opet, to je tanka granica, zato što ta djeca su malo inertna sama po sebi i Vanir po tom pitanju zapravo ne bi ni htio pričat, niti mu je to ikad bilo potrebno, dok mi to nismo nekako stavili pred njega kao zadatak, ali... Kada vrednujemo da ono što ona pravi je bitno i dobro, onda se ono osjeća bitan i odrastao, tako da on reagira super i koristi to češće i češće. Ovaj kratki vlog znači ima samo jednu e, temu, odnosno jednu stvar koju vam želim prenijeti, a to je da porazmislite o tome kako se odnosite s vašim djetetom i porazmislite koje medveđe usluge vi radite njemu, odnosno usluge koje ga zapravo in the long run i kako koće. Probajte ga da da se oblači sam. Znam da to traje dugo, to traje po 10 minuta, to, to su i suze i deranja i, i negiranja i, i neće i neće, ali kad to probate 2-3 puta, 2-3 dana za redom, 3-4, 5-6, 2 tjedna za redom, on će to usvojiti. I poanta je da kad ta djeca nešto usvoje, oni to znaju. Kao i svi mi jednom kad nešto nekakvu vještinu e, oformite, <clears throat> naučite, vi to znate za sva vremena. Tako da ti napreci se dešavaju e, i puno spontanije nego što mislimo, samo im trebamo dati povjerenja da oni to mogu. Oni također osjete i vide u našem postupku da li mi uopće to očekujemo od njih preispitajte svoja ponašanja, nađite mjesta gdje možete unaprijediti svoje dijete po pitanju integracije i počnite od doma, a onda zahtijevajte to od vrtića, škole i ostalih institucija. Eto ga, to je to za danas i doviđenja.